Mirnim okupljanjem i mještani i aktivisti inicijative Jer nas se tiče poslali su poruku nadležnima kako ne odustaju od svojih zahtjeva. Unatoč jakom vjetru i hladnoći, skup je podržao značajan broj mještana. Ovo nije samo za jednog čovjeka, ovo je za čitavu pokrajinu našu i za grad Mostar. Nek se stide oni svi koji sjede danas u kućama. U inicijativi kažu kako su podnijeli kaznene prijave protiv onih koji su zatražili policijsku deblokadu deponije. Novi potezi ističu slijede tek nakon novogodišnjih praznika. Tako da ovi što odlučuju o nama, a nek vide da mi nismo odustali i nećemo odustati. Ovo okupljanje uslijedilo je nakon tri propala sastanka u posljednjih 20 dana s predstavnicima gradske, županijske i federalne vlasti za pronalazak rješenja za ovu deponiju. Novi sastanak bi se navodno trebao održati 8. siječnja u Federalnom ministarstvu okoliša i turizma. To je nezvanična informacija, znači još uvijek mi nismo dobili poziv. Ja sam to lično saznao od sekretarice ministrice Đapo, da je zakazan sastanak 8. U slučaju produženja ove agonije oko nepozivanja na sastanke, bit ćemo prinuđeni na ponovu blokadu i s ovim brojem ljudi uopšte se nećemo dvoumiti da to uradimo. Nakon deblokade 9. prosinca deponiju na Uborku stalno čuva policija koja osigurava neometano odlaganje otpada na deponiju kojoj su istekle sve dozvole. Ispred deponije stalno su prisutni aktivisti koji poručuju kako će tamo i ostati do ispunjavanja zahtjeva.